U Sisačko-moslavačkoj kronici ovoga tjedna donosimo: konstituirana županijska skupština Sisačko-moslavačke županije, Petrinja dobila gradsko vijeće, nastavljeno saniranje klizišta u Kutini. U početku sa 42, potom tek 24 vijećnika na dovoljna za kvorum, konstituirana je županijska skupština Sisačko-moslavačke županije, za čiju je predsjednicu temeljem prijedloga 1/3 vijećnika ponovno izabrana Ivanka Roksandić. Preodgovorno je zastupati 172.000 naših i nešto više naših sugrađana Sisačko-moslavačke županije, podržavati njihove ideje i boriti se za probitak i boljitak naše županije. Na izborima je, podsjetimo, za saziv Skupštine HDZ-ova koalicija stranaka osvojila 19 mjesta, SDP-ova 9, MOST 4, kao i koalicija predvođena Vladimirom Čavrakom. HSS i HSP osvojili su 3 mjesta, dok je koalicija predvođena Darinkom Dumbovićem osvojila 2 mjesta. Župan Ivo Žinić osigurao je s 3 ruke potrebnu skupštinsku većinu, i to s 2 iz koalicije predvođene Bandićevom strankom Rada i solidarnosti, te jedne vijećnice s koalicije liste predvođene SDP-om. Poštovane kolegice i kolege koji ste dali potporu ovoj većini, čestitam na tome i zahvaljujem što ste prepoznali program koji smo nudili za naredno četvrogodišnje razdoblje. Nekima to nije bilo po volji, pa su napustili konstituirajuću sjednicu, a ružan incident napravio je vijećnik izabran s koalicije predvođene Bandićevom listom Anđelko Hrupački, pljunuvši na Dražena Juranovića, koji je u skupštinu ušao s liste iste koalicije. Neprimjeren postupak osudila je predsjednica županijske skupštine. Zaista se osjećam neugodno zbog ovog incidenta, jer smatram da je konstituiranje predstavničkog tijela županije, kao što je i predstavničko tijelo najviše državnog sabora, nešto što treba biti najsvečanije i čast svima nama. Ponašanje vijećnika Hrupačkog osudio je i Sisačko-moslavački župan. To govori o ljudima koji se tako ponašaju, jer 5 minuta prije toga položiti prisegu da će dužnost vijećnika časno obavljati, nakon toga pljunuti čovjek u lice, to ne možemo nikako kvalificirati nego kao nešto najgore što se može dogoditi u ovoj vijećnici i na ovoj skupštini. Dodajmo tome i kako je predsjednica županijske skupštine najavila kako će do 15. srpnja biti održana još jedna sjednica skupštine. Nova kutinska vlast ispunit će odmah dio svog predizbornog programa. Riječ je o besplatnim udžbenicima, no ove godine samo za sve prvašiće koji su upisali u neku od 5 osnovnih škola na području grada, izvijestio je na konferenciji za novinare gradonačelnik Zlatko Babić. Kao što smo i govorili u onim predizborno vrijeme, da će za naše školarce, znači koji kreću od sljedeće školske godine u prvi razred osnovne škole, grad Kutina će osigurati besplatne udžbenike, odnosno pošto se to radi o prvom razredu, to su ujedno i udžbenici i radne bilježnice, znači komplet knjige za prvi razred osnovne škole. Potvrda kojom će se dokazivati pravo na besplatne udžbenike moći će se podići u gradskoj upravi, po svemu sudeći od 1. srpnja. No detaljnije informacije o ovoj temi ovih će dana biti objavljene na službenim stranicama grada Kutine. Znači, radi se to isključivo o mjeri koja se odnosi na učenike koji upisuju prvi razred u osnovnu školu na području grada Kutine i mogu kupiti udžbenike u knjižarama na području grada Kutine. Grad Kutina će sklopiti ugovor sa tim knjižarama. Roditeljima će biti dovoljno samo da ovdje u gradu Kutine podignu potvrdu za svoje dijete i s tom potvrdom će dalje dobiti onda potrebne knjige. Roditelji se u nekoj od kutinskih knjižara jedino trebaju pribilježiti za knjige, istaknuo je gradonačelnik Babić. Jer nam je glavni cilj da rasteretimo naše mlade obitelji sa troškom gdje god može grad sudjelovati, tako ćemo raditi i u buduće.
On je ovom prigodom najavio i radove koji se kroz desetak dana mogu očekivati u Gajevoj ulici u Repušnici. Riječ je o rekonstrukciji pješačko-biciklističke staze od nedavno završenog dijela u Kutinskoj Zagrebačkoj ulici sve do centra Repušnice. Gradonačelnik je sugrađane pozvao da se odazovu i na događanja koja su ove godine pripremljena u sklopu Kutinskog ljeta. Pozivam građane Kutine da prisustvuju na ovim manifestacijama. Naš Kutinsko ljeto program mogu naći na web stranicama grada Kutine, web stranice turističke zajednice grada Kutine, Pučkog otvorenog učilišta, ali i na javnim mjestima. Babić je rekao kako je program Kutinskog ljeta dobro osmišljen, da ima puno aktivnosti i nastupa kako najmlađih stanovnika Kutine, tako i brojnih gradskih udruga, što obogaćuje kulturni život grada. Petrinjski gradonačelnik reformist Darinko Dumbović sa osvojenih 7 mjesta na svibanjskim izborima nije uspio okupiti većinu u gradskom vijeću. Osigurali su je vijećnici HDZ-a koji su na izborima osvojili 10 mjesta. Tako je na prijedlog 11 vijećnika uz 12 glasova za te 10 suzdržanih za predsjednicu Petrinjskog gradskog vijeća na konstituirajućoj sjednici izabrana HDZ-ova Magdalena Komes, diplomirana pravnica. Zahvaljujem se i vjerujem da će ova nova ekipa unijeti nekakve novosti u rad gradskog vijeća. Imamo jako puno posla. Evo, imamo većinu u gradskom vijeću i nadam se da ćemo kao takvi biti konstruktivan i kreativan nositelj vlasti u gradu Petrinji u odnosu na izvršnu vlast i vjerujem da ćemo sve to činiti samo i isključivo na dobrobit građana grada Petrinje. Hvala lijepo. Za prvog potpredsjednika Petrinjskog vijeća izabran je Mostov Petar Ćosić, koji ističe kako njegov dolazak u Petrinju prije više od 2 desetljeća nije bio s ciljem da od nje nešto uzme. Nego da joj dam. Pokušao sam nešto napraviti što znam i mogu, a to je tvrtku sa 20 zaposlenih koja je među vodećim u Hrvatskoj. Vrlo kratko, znači rođen sam 1952. godine, magistar sam medicinske znanosti sa studijem sestrinstva, javnog zdravstva i menadžmenta u zdravstvu. Radio sam u bolnici, u zdravstvenom sustavu, primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Vodio sam nastavu na medicinskoj školi, radio vani i sada trenutno sam član Nacionalnog povjerenstva za palijativnu skrb Ministarstva zdravstva. Na prijedlog većine u gradskom vijeću za drugog potpredsjednika izabran je HNS-ov Nenad Radošević. Oporbeni vijećnici, iako su zatražili stanku kako bi predložili svog kandidata, s prijedlogom ipak nisu izašli, već su napustili sjednicu vijeća. Većina od 25 klizišta na području grada Kutine nalazi se na privatnim parcelama. Iako grad želi pomoći u njihovoj sanaciji, prvenstvena je želja sanirati klizišta koja se nalaze na gradskoj zemlji. Nedavno je tako počela sanacija jednog takvog klizišta. Riječ je o klizištu u odvojku Kutinske Vinogradske ulice kod kućnog broja 106. Zemljište gdje se sanira je u vlasništvu šumarije, u privatnom vlasništvu i u vlasništvu grada Kutine. Znači, napravio se je dogovor i uspješno se pristupilo ovoj sanaciji. Sanacija se dosta složena zato što je klizište već ugrozilo privatno vlasništvo. A sanacija se uglavnom sastoji od izrade potpornog zida u dužini 60 metara sa određenim onim betonskim potporama. Ovo je klizište ugrožavalo pristupnu cestu do kuća koje se nalaze u tom odvojku, kao i okolna privatna dvorišta. Odvojak je zatvoren službeno za promet, naravno propuštamo stanovnike ovdje koji žive i tako će biti do kraja negdje 8. mjeseca, koji je krajnji rok za sanaciju ovog klizišta. Inače, grad Kutina prošle je jeseni sanirao vrlo zahtjevno klizište na groblju u Janja Lipi, a nakon sanacije ovog klizišta u odvojku Vinogradske ulice kod kućnog broja 106 bit će još posla s klizištima. Nakon ovoga idemo na Vinogradsku 255, to je otprilike 700 metara višlje od ovog. Vrijednost sanacije tih klizišta sva 3 milijona i 200 tisuća kuna. Gradonačelnik Kutine na kraju je istaknuo da na nekim klizištima početak mogućih radova na njihovoj sanaciji usporavaju problemi oko imovinsko-pravnih odnosa, ali i da će sve daljnje sanacije klizišta ovisiti o raspoloživim financijama u sljedećoj godini.